Mnogo priče o reformskim procesima, a dnevni red sjednica BiH parlamenta sve oskudni. To je pokazala i posljednja sjednica Doma naroda, za koju su čak i njeni delegati ocijenili da je imala smiješan dnevni red. Sjednica od čas i po, 10 tačaka od kojih dvije nisu ni razmatrane jer nije bilo predlagača. Od 4 prijedloga zakonskih rješenja čak 3 su prijedlozi poslanika, a samo jedan od savjeta ministara koji se poteže mjesecima po BiH parlamentu. Reformskih zakona ni u naznaci, daleko od ozbiljnog dnevnog reda jednog doma parlamenta. Jednom riječi se može nazvati smiješan, ja ne znam kako bi ga drugačije definirao, tako da mislim da se ovdje radi o debaklu i parlamentarne većine i vijeća ministara, ne znam kojim drugim riječima to nazvati. Drugi baš i ne bi to nazvali debaklom, ali da je riječ o krizi, kažu, jasno je i vrapcu na grani. Mi već dugo, nažalost, nemamo stabilnu parlamentarnu većinu i to je činjenica. I to se odražava naravno i na naše sjednice. Ja mislim da sjednice, evo ako mene pitate, treba održavati kad imamo dovoljno materijala za održavati sjednice, dovoljno, rekao bih, i kvalitetnih materijala. Dom naroda redovno funkcioniše, dnevni red je u okviru mogućeg, poručuje predsjedavajući. Ali i istovremeno moglo se vidjeti da postoji ozbiljan deficit prijedloga koji bi se očekivali od strane predlagača, imajući u vidu da se nalazimo u procesu veoma naglašene želje da se pređe što više tog takozvanog evropskog puta do 2018. godine. Da je sve manje materijala koji dolazi od savjeta ministara već odavno se ističe u predstavničkom domu. 7 zakona za 10 mjeseci. Zakoni ne dolaze, većine i stabilne podrške savjetu ministara nema, a sam prekid posljednje sjednice dovoljno govori o krizi koja potresa BiH vlast. Mislim da je tu stvar potpuno jasna. Denis Zizić jeste maskota propale vlast na nivou BiH. Oni mogu međusobno da se hvali, međutim, apsolutno ne postoji pozitivna ocjena funkcionisanja savjeta ministara primarna iz njihovih političkih potreba da postanu vlada, što je neprihvatljivo. Za 15. novembar zakazan je nastavak prekinute, te nova sjednica predstavničkog doma. Okoliko prijedloga zakonskih rješenja će poslanici raspravljati, ostaje da se vidi, ali sasvim izvjesno da od toga zavisi da li će dnevni red i sljedeće sjednice Doma naroda biti u zamci da se nazove smiješnim.